Hvala ti, gospodine Bože moj, za još jedno jutro i novi dan. Zahvaljujem ti za upravo provedenu noć i tvoju zaštitu nada mnom. Ti hoćeš da ti danas služim i da drugima koje danas susretnem pokažem tvoju ljubav. Štiti me da ne upadnem u zablude i daj mi svijest kako je svako moje djelo mrtvo ako nije tebi na slavu. Učini me stoga oruđem u tvojim rukama. Gdje je mržnja, da nosim ljubav. Gdje je uvreda, da nosim opraštanje. Gdje je nesloga, da nosim slogu. Gdje je sumnja, da nosim vjeru. Gdje je očaj, da nosim nadu. Gdje je zabluda, da nosim istinu. Gdje je tama, da nosim svjetlost. Gdje je žalost, da nosim radost. Molim te, gospodine, budi uzame tijekom čitavog dana, ne dopusti da ikad zaboravim kako ti u svakom trenutku dobro znadeš moje misli i čuješ moje riječi i vidiš moja djela. Udijeli mi svoj sveti blagoslov da mogu nositi križ koji si mi pripravio da mogu vršiti tvoju volju. Amen.